Prvog dana dar baš je bio čudna stvar, ptica jarebica. Drugog dana dar baš je bio čudna stvar, dvije grlice i ptica jarebica. Trećeg dana dar baš je bio čudna stvar, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. I četvrti je dar baš bio čudna stvar, četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. Petog dana dar baš je bio čudna stvar, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. Šestog dana dar baš je bio čudna stvar, šest guskica, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. Sedmog dana dar baš je bio čudna stvar, sedam labuda, šest guskica, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. Osmog dana dar baš je bio čudna stvar, osam mljekarica, sedam labuda, šest guskica, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. I deveti je dar baš bio čudna stvar, devet plesačica, osam mljekarica, sedam labuda, šest guskica, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. I deseti je dar baš bio čudna stvar, deset skakača, devet plesačica, osam mljekarica, sedam labuda, šest guskica, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. Jedanajsti je dar baš bio čudna stvar, jedana svirača, deset skakača, devet plesačica, osam mljekarica, sedam labuda, šest guskica, pet prstena. Četiri ptičice, tri kokice, dvije grlice i ptica jarebica. Dvanaesti je dar baš bio čudna stvar, 12 bubnjara, 11 svirača, 10 skakača, 9 plesačica, 8 mljekarica, 7 labuda, 6 guskica, 5 prstena. 4 ptičice, 3 kokice, 2 grlice i ptica jarebica. I ptica jarebica. Rudolfov crvenosić jako sjajan bio je. Kada biste ga vidli, mislili bi da si je. Ostali sobovi su Rudolfu se rugali, igranje skupa s njima nisu mu dozvolili. Ali jednog badnjaka djed je rekao: Rudolfe, tvoj sjajan nos u ovoj magli baš je štos. Ostali sobovi su Rudolfu se divili, na sankama je glavni Rudijev nos slavni.
Rudolfov crven nosić jako sjajan bio je. Kada biste ga vidli, mislili bi da si je. Ostali sobovi su Rudolfu se rugali, igranje skupa s njima nisu mu dozvolili. Ali jednog badnjaka djed je rekao: Rudolfe, tvoj sjajan nos u ovoj magli baš je štos. Ostali sobovi su Rudolfu se divili, na sankama je glavni Rudijev nos slavni. Rudijev nos slavni, Rudijev nos slavni. Božićni su ukrasi, fa la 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 la. Posvuda obješeni, fa la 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 la. Šareni i veseli su, fa la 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 la. Pjevamo im pjesmicu, fa la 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 la. Božićni je borsa tu, fa la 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 la. Zapjevajmo i njemu, fa la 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 la. Plešimo sad oko bora, fa la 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 la. Vidi koliko darova, fa la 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 la. Godina stara odlazi, fa la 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 la. Nova uskoro dolazi, fa la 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 la. Pjevajmo mi sada skladno, fa la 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 la. Dok je vani jako hladno, fa la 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 la. Božićni su ukrasi, fa la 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 la. Posvuda obješeni, fa la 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 la. Šareni i veseli su, fa la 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 la. Pjevamo im pjesmicu, fa la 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 la. Božićni je borsa tu, fa la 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 la. Zapjevajmo i njemu, fa la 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 la. Plešimo sad oko bora, fa la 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 la. Vidi koliko darova, fa la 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 la. Godina stara odlazi, fa la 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 la. Nova uskoro dolazi, fa la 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 la. Pjevajmo mi sada skladno, fa la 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 la. Dok je vani jako hladno, fa la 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 la. Božićni su ukrasi, fa la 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 la. O božićni Boriću, lijepe su tvoje grane. O božićni Boriću, lijepe su tvoje grane. I kad je ljetna žega, i kad je puno snijega. O božićni Boriću, lijepe su tvoje grane. O božićni Boriću, najdraže malo drvo. O božićni Boriću, najdraže malo drvo. Da barem cijelu godinu tvoje lampice su tu. O božićni Boriću, najdraže malo drvo. O božićni Boriću, lijepe su tvoje grane. O božićni Boriću, lijepe su tvoje grane. I kad je ljetna žega, i kad je puno snijega. O božićni Boriću, lijepe su tvoje grane. O božićni Boriću, najdraže malo drvo. O božićni Boriću,
Boriću, uvijek ti se veselim. O božićni Boriću, uvijek ti se veselim. Ispunjuješ nas radošću kad uđeš u našu kuću. O božićni Boriću, uvijek ti se veselim. Bok, mama Medo, bok! Gle, mama Medo ima božićnu kapu na glavi. Božićna kapa je kapa Djeda Mraza koju nosimo za Božić. A što je to Božić? Božić je poseban dan kada dijelimo i dobivamo poklone, te se družimo s obitelji i prijateljima. To je dan kada se rodio Božji sin Isus i slavimo ga svake godine na zimu. Dok čekamo Božić, ukrašavamo božićno drvce, pečemo božićne kolačiće i pjevamo božićne pjesmice. Božićno drvce najčešće ukrašavamo večer prije Božića. Ta večer zove se Badnja večer ili Badnjak. Dođi, mama Medo, idemo ukrašavati bor. Prvo imamo zeleni bor. Koliko imamo crvenih kuglica? 1, 2. 2 crvene kuglice. Bravo! Stavimo ih na bor. Koliko imamo žutih kuglica? 1, 2, 3. 3 žute kuglice idu na bor. Koliko imamo crvenih mašnica? 1, 2, 3, 4. 4 crvene mašne idu između kuglica. Koliko imamo zlatnih božićnih zvijezda? 1. 1 zlatna zvijezda ide na vrh bora. Bravo! Ukrasili smo božićno drvce. Kako je lijepo! Osim božićnog drvca, možemo ukrasiti i cijelu sobu. Stavit ćemo i šarene lampice, snježne pahuljice izrezane iz papira i božićne slatkiše. Ispod bora stavljamo i božićnu pšenicu, koju posadimo nekoliko tjedana prije Božića kako bi narasla zelena i gusta, te simbolizirala dobru godinu nakon Božića. Tako, sada još samo trebamo staviti jaslice ispod bora. Što su to jaslice? Jaslice pokazuju kako se u štalici rodila jedna mala beba. Ta beba je mali Isus, Božji sin, i on je razlog zašto slavimo Božić. U jaslicama su uz bebu Isusa i mama Marija, očuh Josip, anđeli i razne životinje poput krave i magarca. Iznad štalice je velika zvijezda koja pokazuje put do jaslica pastirima i 3 kralja. Pastiri su u jaslice došli s ovčicama, a 3 kralja su Isusu donijeli poklone. Isus voli dobivati, ali i dijeliti poklone. Koja zvijezda je drugačija? Da, ova zvijezda ima rep. Zovemo ju još i zvijezda repatica. Ona je drugačija jer druge zvijezde nemaju rep. Bravo! Gdje se nalazi zvijezda repatica? Iznad jaslica? Ispod jaslica? Ili pored jaslica? Tako je! Zvijezda repatica se nalazi iznad jaslica.
I mi za Božić darujemo razne poklone, jer Božić je vrijeme darivanja. To mogu biti mali pokloni poput božićne čestitke ili božićnih kolačića. Ili veliki pokloni poput igračaka, odjeće ili knjiga. Poklone dajemo da drugi ljudi budu sretni i da znaju da ih volimo. Kada nekome darujemo poklon, kažemo izvoli. A kada mi dobijemo poklon, kažemo hvala i otvorimo ga. Pomozimo sada malo Medi otvoriti poklone. Otvorimo prvo zeleni poklon ili dar. Koji poklon je zelen? Da, tako je. To je zeleni poklon. Gle, dobili smo snježnu kuglu. Hvala! Sada otvaramo crveni poklon. Koji poklon je crvene boje? Bravo! U crvenom poklonu smo dobili slatkiše. Hvala! Otvorimo sada plavi poklon sa žutom mašnom. Vidite li ga? Da, to je taj. Super! U njemu je jedan medo. Hvala! Osim obitelji, prijatelja i malog Isusa, poklone nam može donijeti i Djed Mraz, kojeg još zovemo i Djed Božićnjak. Djed Mraz je dragi djed koji donosi poklone dobroj djeci na Badnjak. On nosi crveni kaput, crvene hlače i crvenu kapu sa bijelom kuglicom. Ima bijelu kosu i bijelu bradu. Živi na sjevernom polu, gdje njegovi mali vilenjaci cijelu godinu izrađuju poklone za djecu. Na Badnjak putuje po svijetu u sanjkama koje vuku čarobni sobovi. Glavni sob se zove Rudolf i ima crveni nosić. Ovi čarobni sobovi mogu letjeti, tako da sanjke Djeda Mraza lete po zraku. Djed Mraz čarolijom ulazi kroz dimnjake ili prozore dok djeca spavaju i dobroj djeci ostavlja poklone ispod bora. Djed Mraz voli lijepo i pristojno ponašanje i cijelu godinu sa sjevernog pola gleda koja djeca se lijepo ponašaju, kako bi im donio poklone na Božić. Djed Mraz voli jesti božićne kolačiće, tako da mu možemo pored bora ostaviti mlijeko i par kolačića da ih može pojesti kada dođe ostaviti darove. Vidi, mama Medo i mali Medo peku božićne kolačiće. Sada ćemo im pomoći ukrasiti ih. Koliko imamo oči? 1, 2. Ovo su 2 oka. Jedno oko nam je prenisko. Moramo ga pomaknuti. Tako. Sad je dobro. Koliko imamo usta? Da, 1 usta. Ovo su 1 usta. Koliko imamo ruku? 2 ruke. Ukrasimo 1 ruku. Ukrasimo drugu ruku. Koliko imamo nogu? Da, 2 noge. 1 noga, druga noga. Nacrtajmo i 3 gumbića na majici. 1, 2, 3. Bravo! Ukrasili smo božićni kolačić. Bok, tata Medo! Bok, mali Medo! Gle, tata Medo i mali Medo pjevaju božićne pjesmice. Pa la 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 la. Najpoznatije dječje božićne pjesme su Zvončići, Tiha noć, Pahuljice padajte, Radujte se narodi,
Oj pastiri, čudo novo. Svim na zemlji i mnoge druge. A koje su vaše najdraže božićne pjesmice? Wow, super! Volimo božićne pjesmice! Bravo! Naučili smo što je Božić. Hvala obitelj Medo što ste nas naučili. Pa pa! Pa pa! Bok, mama Medo! Bok! Gle, mama Medo ima prljavu čizmicu u ruci. Mama, zašto držiš tu prljavu čizmicu? Čistim ju za Svetog Nikolu, mali Medo. Moramo očistiti čizmice da Sveti Nikola u njima može ostaviti poklone. A tko je to Sveti Nikola? Sveti Nikola ili Sveti Mikulaš je biskup koji je živio prije puno godina. Bio je jako dobar i volio je pomagati drugima, a posebno je volio pomagati djeci. Njegova dobrota živi još i danas. Kad su djeca dobra, Sveti Nikola im daje slatkiše i poklone. On dolazi noć prije svog imendana i poklone ostavlja samo u čiste čizmice. Ako smo cijele godine bili dobri i želimo dobiti poklone od Svetog Nikole, trebamo tu večer posebno dobro očistiti svoje čizmice i staviti ih kod prozora. Hajde, mali Medo, idemo očistiti tvoje, mamine i tatine čizmice kako bi nam Sveti Nikola donio poklone. Koje boje su čiste čizmice? Tako je, čiste čizmice su zelene i plave. A koje čizmice su prljave? Bravo, crvene čizmice su prljave. Koliko mrlja imaju prljave crvene čizmice? 1, 2. 2 mrlje. Idemo ih sad očistiti. Peri, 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 peri. Bravo! Očistili smo čizmice. Mama, kako znamo da će mi Sveti Nikola ostaviti poklone u čizmici? Mali Medo, ti se jako trudiš pristojno pozdravljati. Pomažeš pospremati igračke, lijepo jedeš za stolom, paziš da ne vičeš, ne udaraš i ne svađaš se. To je sve lijepo ponašanje koje znači da si bio dobar. Sveti Nikola zna kad su djeca dobra i zato ćeš sigurno dobiti poklone u svoje čizmice. Super! Mama, a što ako se netko nije lijepo ponašao? Ako se ružno i zločesto ponašamo, Krampus će nam donijeti šibu kao opomenu da se moramo početi lijepo ponašati. Mama, a tko je Krampus? Krampus je crni čupavi zločko koji u nekim mjestima putuje sa Svetim Nikolom i nosi šibe djeci koja se nisu lijepo ponašala. Krampus izgleda malo strašno. Ima rogove na glavi, dugačak crveni jezik i nosi zvono da ga svi možemo čuti kada ide. Din don, din don. O ne, ide Krampus. Ako djeca viču, tuku se ili se na neki drugi način ružno ponašaju, Krampus ih zapamti i u čizmicu im stavi šibu. Ako su djeca uvijek dobra, ne moraju brinuti o Krampusu. Ali čekaj, neka djeca se ne mogu uvijek lijepo ponašati, ali to ne znači da se uvijek ponašaju ružno. Svi se mi ponekad ponašamo i lijepo i ružno, i dobro i zločesto. Zato Sveti Nikola i Krampus vole ići zajedno, pa tako jedan daje poklone, a drugi daje šibe. Tako oni nagrađuju lijepo ponašanje i usput podsjećaju da ružno ponašanje trebamo smanjiti. Nitko neće dobiti samo šibu u čizmicu, ne brini. Sveti Nikola je uvijek uz Krampusa da nagradi i najmanje dobro djelo. A ako niste dobili šibu u čizmicu, bravo!
Sveti Nikola je jako ponosan na vaše lijepo ponašanje. Samo tako dalje. Koja stvar je sljedeća na redu? Poklon. Šiba. Poklon. Šiba. Poklon. Da, sad je na redu šiba. Bravo! Wow, mama, dobio sam puno poklona i slatkiša. I nisam dobio šibu. Hvala, Sveti Nikola. Hvala tebi, mali Medo, što si tako dobar. Mama, a tko je to dobio šibu u čizmicu uz poklone? To je tatina šiba. On je dobio poklone jer je dobar tata, ali je dobio i šibu jer često viče dok vozi auto. Ali nema veze, tata uvijek može smanjiti ružno ponašanje i manje vikati, pa sljedeće godine neće dobiti šibu. Nikada nije kasno za lijepo ponašanje. Možeš li prepoznati koja je ovo stvar? Bravo, to je vlak. Da, to je Medo. Bip, bip, auto. Hej, ovo je lako. To je bonbon. Bravo, naučili smo sve o Svetom Nikoli. Hvala obitelj Medo što ste nas naučili. Pa pa! Pa pa! Bok, mama Medo! Bok! Gle, mama Medo na stolu ima adventski vijenac sa 4 svijeće. Što je to adventski vijenac i što je to advent? Advent ili došašće je posebno vrijeme u godini kada se pripremamo za proslavu Božića, Isusovog rođenja. Advent traje 4 tjedna i ima 4 nedjelje koje nam pomažu odbrojavati vrijeme do Božića. U adventu odbrojavamo dane do Božića pomoću adventskog vijenca ili adventskog kalendara. Idemo naučiti o njima. Adventski vijenac je krug napravljen od zelenih grančica ili neki sličan ukras koji ima 4 svijeće. Svaka svijeća znači jedan tjedan adventa. 1, 2, 3, 4. 4 svijeće. 4 tjedna adventa. 4 adventske nedjelje. 4. Svake adventske nedjelje palimo jednu svijeću, koja nam pomaže sjetiti se svih lijepih stvari koje donosi Božić. Prva svijeća se zove posteljica ili prorokova svijeća i ona je znak za nadu. Druga svijeća je pomirilica ili betlehemska svijeća i ona je znak mira i ljubaznog ponašanja jednih prema drugima. Treća svijeća je pastirska svijeća i ona je znak za radost i veselje. Veselimo se što stiže Božić. Četvrta svijeća je svijeća anđela i ona je znak za ljubav, jer Božić je vrijeme ljubavi i darivanja. Ali pazi, svijeće su jako vruće i opasne, pa ih nemoj dirati. Smiju ih paliti samo odrasli, ok? Ok. Kada upalimo sve 4 svijeće, znamo da je Božić jako, jako blizu. Jej! Jedva čekam! Koji adventski vijenac je drugačiji? Da, ovaj adventski vijenac ima bijele svijeće, a ostali imaju ljubičaste svijeće. Bravo! Adventski kalendar je kutija sa malim prozorčićima ili vratima na kojima pišu brojevi od 1 do 24 ili 25. Dok traje advent možemo svaki dan otvoriti jedan prozorčić ili vrata i unutra pronaći čokoladicu, slatkiš ili malu igračku.
Na taj način uz adventski kalendar možemo svaki dan osjetiti sreću kao da otvaramo božićni poklon. A kada otvorimo zadnji prozorčić, znamo da je stigao Božić. Jupi! Napokon! Koji prozorčići su otvoreni? Da. A koji prozorčići su zatvoreni? Bravo! Koliko ima otvorenih prozorčića? 1, 2. 2 otvorena prozorčića. Koliko ima zatvorenih prozorčića? 1, 2, 3. 3 zatvorena prozorčića. Bravo! Za vrijeme adventa gradovi i mjesta se ukrašavaju sa najljepšim božićnim ukrasima. Posvuda vise božićne lampice, izlozi su prepuni igračaka i sviraju božićne pjesme. Mama Medo, tata Medo i mali Medo su krenuli na božićni ili adventski sajam u grad. To je mjesto gdje ljudi zajedno dolaze kako bi se pripremili za Božić. Na božićnom sajmu ima puno svjetla, veselih boja i mirisa ukusnih stvari. Ljudi postavljaju male kućice ili štandove gdje prodaju različite stvari, poput igračaka, slatkiša i ukrasa. Na božićnom sajmu možemo vidjeti prekrasne ukrase za ukrašavanje doma ili pronaći poseban poklon za nekog koga volimo. Tamo možemo probati slatke kolačiće, vrući kakao i druge ukusne stvari. Kako fino! Koji je oblik ove božićne kuglice? Da, to je krug. Koji je oblik ovih božićnih lampica? Zvijezda. A koji je oblik ovog božićnog ukrasa? Srce. Super! Bravo! Naučili smo što je to advent. Hvala obitelj Medo što ste nas naučili. Pa pa! Pa pa! Bok, mama Medo! Bok! Gle, mama Medo gleda na sat i čeka da kazaljka dođe na 12 sati. Danas je Silvestrovo ili Stara godina. Poseban dan jer kada bude 12 sati u noći ili ponoć, stiže Nova godina. A što je to Nova godina? Nova godina je poseban dan koji dolazi nakon što prođe puno dana. Kada svi zajedno proslavimo Silvestrovo, Stara godina će završiti, a Nova godina će započeti. Novu godinu možemo slaviti uz obitelj i prijatelje, vatromet, vesele pjesme i ples, te ukusnu hranu i piće. Ako vidimo da je 12 sati jako blizu, možemo raditi zabavno odbrojavanje do Nove godine. Umjesto da brojimo unaprijed, brojat ćemo unazad. I kada dođemo do broja 1, znat ćemo da nakon njega stiže Nova godina. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sretna Nova godina! Jupi! Kad dođe Nova godina, jedni drugima čestitamo zagrljajem ili pusama i poželimo si puno lijepih želja u Novoj godini. Mali Medo, želimo ti da budeš jako sretan i da ti se događaju samo lijepe stvari kroz cijelu Novu godinu. Hvala mama, hvala tata i ja vama želim puno osmijeha na licu u Novoj godini. Idemo se igrati odbrojavanja. Koliko prstiju je u zraku? 5, 4, 3,
2, 1. Sretna nova godina! Jej! Ljudi mogu koristiti vatromet ili razna svjetla kako bi proslavili dolazak nove godine. Vatromet je puno šarenih glasnih eksplozija koje svjetle visoko na nebu. To je poseban način novogodišnjeg slavlja. Ali pazi, vatromet je jako lijep, ali može biti i opasan i jako glasan. Zato se ne smijemo približavati vatrometu, nego ga samo smijemo gledati iz daleka. Ok? Osim vatrometa, na proslavi nove godine često imamo šarene balone, konfete i prskalice. Djeca za novu godinu mogu piti dječji šampanjac okusa maline ili jagode. Dok otvaramo šampanjac čuje se plup, čin čin. Djeca mogu novu godinu proslaviti dok je još dan, umjesto u ponoć kad je noć, jer tada će biti pospani. Na proslavama dječje nove godine i roditelji i djeca rade zabavne stvari, poput plesanja na najdrže pjesme, puštanja šarenih balona u nebo, klizanja ili odbrojavanja unazad kao da je ponoć. Važno je samo da smo zajedno i da se dobro zabavljamo. Koje boje je ovaj vatromet? Bravo! Zelene boje. A koje boje je ovaj vatromet? Ovaj je crven. Tako je. A koje boje je ovaj vatromet? Wow! Žuti vatromet mi je najdraži. Koje boje je vaš najdraži vatromet? Super! Jeste li znali da nova godina ne dolazi svugdje u isto vrijeme? To je zato jer je Zemlja, naš planet, jako velik planet. Tako da različiti dijelovi Zemlje u različito vrijeme imaju na satu 12 sati. Kada je na jednoj strani Zemlje dan, na drugoj strani Zemlje je noć. Na primjer, kad je kod nas dan i vrijeme za ručak, na drugoj strani Zemlje u Australiji je već noć i vrijeme je za spavanje. Nova godina uvijek prvo dolazi tamo gdje je noć i zato novu godinu prvo slave ljudi u Australiji. Nakon toga ona polako dolazi u sve zemlje svijeta, a zadnje stiže na daleke otoke poput Havaja. Zato je doček nove godine tako poseban, jer je to velika zabava koja traje cijelu dan i noć, dok svi ljudi na zemlji ne proslave novu godinu. Jupi! Sretna nova godina svima! Gdje ima više žutih balona? Da, ovdje je više žutih balona, a ovdje je manje žutih balona. Bravo! A gdje ima više crvenih balona? Tako je, ovdje ima više crvenih balona, a ovdje ih ima manje. Super! Kada se probudimo nakon dočeka nove godine, započinje prvi dan nove godine. To je vrijeme za dobre odluke i male ciljeve koje želimo postići u novoj godini, kao što su nove stvari koje želimo naučiti ili dobra djela koja želimo raditi češće. Takve odluke zovu se novogodišnje odluke i pomoću njih činimo svijet boljim mjestom. Mali Medo je odlučio naučiti crtati i brojati do 10. To su njegove novogodišnje odluke. Mali Medo će zato svaki dan u nove godini vježbati crtanje i brojanje. I do sljedeće godine će sigurno to naučiti i tako ostvariti novogodišnje odluke. Osim učenja novih stvari,
možemo odlučiti i više pomagati mami ili više dijeliti igračke s prijateljima. Svako, pa i najmanje dobro djelo svijet čini sretnijim i ljepšim mjestom. A koje su vaše novogodišnje odluke? Bravo! Naučili smo što je to nova godina. Hvala obitelj Medo što ste nas naučili. Pa pa! Pa pa! Bok, mama Medo! Bok! Gle, mama Medo, vani je zima. Što je to zima? Zima je jedno od 4 godišnje doba. Godina ima proljeće, ljeto, jesen i zimu. Zima dolazi nakon jeseni i prije proljeća. Kad je zima, vani pada snijeg i jako je hladno. Brrrr. Dan je kratak, a noć je duga. Moramo paziti dok hodamo vani, jer na podu može biti led na koji se poskliznemo. O-o! Na drveću nema više lišća. Mama Medo, dođi, idemo van u šetnju. Ali prvo se moramo obući za zimsko vrijeme. Za zimsku šetnju oblačimo toplu odjeću. Treba nam topla majica ili vesta, tople hlače ili štrample, tople čarape, jakna ili kaput, kapa, šal, rukavice, čizmice. Bravo, mama Medo! Sada možemo ići u zimsku šetnju. Bok, tata Medo! Bok, mali Medo! Gle, tata Medo i mali Medo se igraju na snijegu. Što se sve možemo igrati na snijegu? Možemo se grudati, možemo se sanjkati ili skijati. Možemo se klizati. Možemo napraviti snjegovića. Možemo raditi otiske u snijegu u obliku anđela. Idemo i mi igrati zimske igre. Koje životinje vole zimu? Da, pingvini, polarni medvjed i sob vole zimu i žive na polovima. Oni su polarne životinje. Idemo brojati pahuljice. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pahuljica. Koje je boje snijeg? Bijele boje. Koje je boje led? Plave boje. Koje je boje božićne drvce? Zelene boje. Koje boje je poklon? Crvene boje. Mama Medo, tata Medo i mali Medo su se vratili u kuću. Dođite, pojedite nešto toplo da se ugrijete. Kad je zima, volimo jesti toplu hranu poput toplih kolačića i piti topli kakao ili čaj. Dobar tek! U zimsko vrijeme slavimo puno blagdana, kao što su Sveti Nikola, Božić i Nova godina. Kad je Sveti Nikola čistimo čizmice, za Božić ukrašavamo bor, a za Novu godinu gledamo vatromet. U blagdansko vrijeme dijelimo poklone, družimo se s obitelji i prijateljima i pjevamo pjesmice poput Zvončići, Sveti Niko svijetom šeta, Tiha noć,
Pahuljice padajte i Zeko i Potočić. Zima je baš zabavno godišnje doba. Bravo! Naučili smo što je to zima. Hvala obitelj Medo što ste nas naučili. Pa pa! Pa pa!